Danas je Veliki petak. Želimo progovoriti nekoliko misli o smrti. Smrt. Dok je čovjek mlad, ne razmišlja o smrti. Kad se nalazi u zrelim godinama, na pameti mu je rad, stjecanje i profit, te nema vremena misliti na smrt. U poodmaklom razdoblju života čovjek misli na smrt i misli ga na nju često podsjećaju. Kad ljudi međusobno razgovaraju, učestalo svraćaju na temu o životu i o smrti, osobito stariji. Događa se da čovjeka napusti kvaliteta života kad ga susreću tegobe i bolesti. Osjećajući blizinu završetka življenja, češće razmišlja i govori o blizini smrti. Rađanje, odrastanje, rad i stjecanje svjetla su tama života. Starenje, bolest, nemoć i smrt tamna su strana života. Svaki čovjek prolazi kroz životne faze. Po naravi stvari ne može ih izobići. Prisiljen je sve ih po redu okušati. Prolazeći svjetlim stranama života, čovjek se osjeća sretan i zadovoljan. Kada treba prolaziti tamne strane života, gubi se vedrina, radost i zadovoljstvo. Osjeća se kao tmurno nebo prekriveno tamnim oblacima, ne može se predvidjeti što bi se moglo svaki trenutak dogoditi. Plavetnilo neba je daleko, ne vidi se. Sunce je sakriveno, čini nam se kao da ga nikada nije ni bilo. Svjetlo, vedrina i prozračnost su iščezli. Tama, nesigurnost i sjeta zauzeli su mjesta na pozornici događanja. Oni igraju svoju odlučujuću ulogu, ne daju se ničim smesti. Žele odlučno do kraja izvršiti zacrtani scenarij. Što je bilo daleko, došlo je na domak, počelo se događati. Životna radost izgubila je svoju ljepotu. Nastupila je pobjeda nad životom. Zavladala je mrkla tama, došla je crna smrt. Nerado i s mukom čovjek prihvaća smrt. Želio izbjeći, ali nitko ga ne pita za njegovo mišljenje. Smrt je došla i s njom se mora pomiriti. Kao veliki kotar za mašnjak, okreće se neumoljivo i polako, ali ustrajno melje sve pred sobom do čega dođe bez milosrđa. Ona se jednostavno ne može i neće zaustaviti. Već od davnina poruku smrti nalazimo na slikama i reljefima. Ona je čovjek, kostur koji nemilosrdno kosom kosi, traži one koji su došli na red. Smrt je Božja ruka koja drži vagu i mjeri čovjekove zasluge i mane. Upozorava ga. Izmjeren si, poznata je tvoja vrijednost i težina. Mjere se njegova dobra i njegova zla. Vrijeme je da se čovjek zaustavi i razmisli o životu, vremenu, vrijednostima, zaslugama, slabostima, manjkavostima, propustima i grijesima. Svega to pritišće i zove na zreli odgovor. Ruka najvećeg milostivog Oca i velikog pravednog suca mjeri njegovu životnu težinu. Čovjekova lubanja podsjetnik je svakom čovjeku da i on i ona njegova glava bila poput njegove. Sad je ogoljena, bez života i bez životnog izgleda.
i on će biti prošlost, sjećanje nadolazećim pokoljenjima. Onaj drugi također, nekad je živio i postajao, kretao se i stvarao, mislio i govorio. Sada ga više nema. Grobovi i groblja su nekadašnji živi ljudi i živi gradovi, ali sada su mrtvi ljudi i mrtvi gradovi. To su oni koji su bili među nama, a kojih više nema. Ostali su spomen živima, kako će i oni ostati samo sjećanje. Oni šutnjom govore, tako se neprestano živi i mrtvi vrte u začaranom krugu života i smrti. Čovjekov život i smrt su kao sat koji odbrojava vrijeme. Oni neprestano otkucavaju svoj tik-tak, sekunde, minute, satove, dane, godine i život do kraja. Kada se zaustavi životni čovjekov tik-tak, zaustavi se i sat, zaustavi se i život. Tada nastaje mukla tišina i dolazi nesavladiva, teška i bolna smrt. Tišina i smrt zaustavljaju dah. Nastaje bezdan, strava, užas, vječni, tihi i neprekidni muk. Ostaje strašni i neumoljivi ništa. Čovjek kao društveno biće ima više prijatelja. Svaki čovjek u svom životu ima barem 3 veoma važna prijatelja i to su novac, prijatelji i dobra djela. Novac nas napušta čim umremo. Više nad njim nemamo moći. Poslije njim drugi raspolažu. Prijatelji nas doprate do groba. Kada nas prekriju zemljom, oni odlaze svojim kućama i žure se za svojim poslom. Ostajemo u grobu posve sami. Jedino dobra djela nas prate i preko groba. Ljudi koji ostaju na životu sjećaju nas se po našim djelima. Pamte nas i spominju po onome što smo radili i što smo iza sebe ostavili. Dobra ili loša djela nosimo pred milostivog dobrog Oca, nepodmitljivog i pravednog suca. Po našim vlastitim djelima nas prosuđuju. Za dobra djela dobivamo nagradu, a za zla kaznu. Svaki čovjek u životu i poslije smrti je ono što je pokazao svojim djelima. On najviše govori svojim djelima i poslije smrti. Jedino po djelima postaje prepoznatljiv i pred Bogom i pred ljudima.